Evo, u ovim, ja bih rekao, tragičnim i teškim trenucima, prije svega želim izraziti suosjećanje sa zaposlenicima Zrinjevca i Zagrebačke čistoće, koji su, kao što smo imali priliku čuti, bili ovdje u trenutku eksplozije na Jakuševcu. Troje je i ozlijeđenih, koliko znamo. Jedan radnik teže, nadamo se da će se oporaviti, iako će, nažalost, kako izvješće govori, imati trajne posljedice. Kada neodgovorni diletanti dođu u poziciju da upravljaju gradom, onda to završava tragično. Nažalost, bili smo u prilici, naročito mi iz oporbe, protekle dvije godine, upozoravati javnost, upozoravati i Tomaševića, da način kako on upravlja gradom, kako on gospodari gradskim resursima, a poglavito kako upravlja Jakuševcem, da će se tragedije i dogoditi. I evo, nakon odrona od prije nekoliko tjedana, dogodila nam se eksplozija rano jutros, u kojoj imamo i stradalih, i nažalost ovo nas nekako upućuje da stvari neće stati. Da ukoliko se vozite u neispravnim autobusima i tramvajima, ukoliko protuzakonito odlažete na Jakuševcu, ukoliko ne održavate vodovod, da će se, bojim se, ili ne pilite suha stabla, da će se tragedije događati i dalje. I ja zaista ovom prilikom ovdje želim podsjetiti da ne samo da smo upozoravali Tomaševića, nego dvije godine, ja osobno, a i moji suradnici iz Kluba neovisnih zastupnika, upozoravamo i državni inspektorat, glavnog državnog inspektora Andriju Mikulića, što se događa na Jakuševcu. Međutim, inspektorat Tomaševića je protuzakonite radnje uporno štiti. Da je inspektorat radio svoj posao, ovo se danas ne bi dogodilo. Stoga ovdje krajnje odgovorno pozivam Tomislava Tomaševića na ostavku, a isto tako i državnog inspektora Andriju Mikulića na ostavku. Jer Zagrepčani, dok su oni na svojim mjestima, Zagrepčani se ne mogu osjećati sigurno. Hvala lijepo.